Tih dana usta Marije i pohode u gorje u grad Judeja. Uđe u Zaharijinu kuću i pozdravi Elizabetu. Čim Elizabeta saču Marijin pozdrav, zaigra joj čedo u utrobi i napuni se Elizabeta Duha Svetoga i povika iz svega glasa: blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Ta otkuda mi da majka gospodina mojega dođe k meni? Gledaj samo, tek što mi do ušilju doprije glas pozdrava tvojega, zaigra mi od radosti čedo utrobi. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rečeno od gospodina. Marija je najlepši dar Boži čovečanstvu. U času kada je Isus ušao u njezin život, bila je puna milosti i odmah je žurno otišla dati ga drugima. Plod njezinog sjedinjenja s Kristom, plod njezine molitve, plod njezinog potpunog predanja Bogu izražen je u riječima: evo me službenice gospodine, neka mi bude po tvojoj riječi. Plod njezinog ujedinjenja s Božjom voljom bila je njezina žarka želja da ga dadne drugima. Dakle, krenula je žurno da to učini. Ponizni rad jedne službenice, baš to Bog očekuje i od tebe i od mene. Kada jedemo kruh života i mi smo puni Boga, puni Isusa, da li ga i mi nosimo žurno drugima? Osobe s kojima dolazimo u dodir u našem domu, na našem radnom mjestu, mogu li stvarno vidjeti Isusa u nama? Svijetli li u nama Kristovo svjetlo i preko nas drugima? Trebalo bi, jer isti Isus koji je bio prisutan u Marijinom krilu, prisutan je i u nama u svetoj pričasti. I mi, poput nje, moramo ići hitro dati ga drugima. Evo zašto je moramo neprestano moliti: Mario, daj nam svoje srce tako lijepo, tako čisto, tako bezgrešno, svoje srce tako puno ljubavi i poniznosti, da bi i mi mogli primiti i nositi Isusa kao što si ga ti primila i nosila drugima. Ti si za nas razlog radosti, jer nam nosiš Isusa. Pomogni nam da budemo razlog radosti za druge, dajući samo Isusa svima onima koje susrećemo. Danas više nego ikada ljudi su gladni Isusa, a on je jedini odgovor ako zaista hoćemo mir u svijetu.